Neven Kocković, muzičar i performer. Živim u Lapadu. Evo ima par mjeseci da sam se vratio u grad. Uživam tu i bit ću sigurno par godina ovdje u svojoj kući. Nije mi bilo nekih 7 godina off and on. Bio sam 2,5 godine Makedonija, 5 godina Pariz i sad pola godine LA. Sve u svrhu muzike, završavanja akademije, usavršavanja i takve stvari. A nešto što sam primijetio, sad može banalno zvučati ovako, ali nema džiravanja više. Nema džiravanja, prije 7 godina mi smo džiravali. I sjedali smo na Stradunu. Ja ne vidim nikoga da sjedi na Stradunu. Sad to zvuči nekome bez veze, kakve to ima veze, što to ima veze. Gubi se taj jedan moment, gubi se taj jedan žir, se gubi. To što se tiče prijatelja, upravo ta ekipa koja to činila, ta ekipa, pola njih više nije u gradu, jer pola njih ima familije i definitivno nisu od toga da će sad poći sjest s cijelom familijom na Stradunu. Na pod, jel? Baš na Stradunu. Tako da, mislim da se to, tu se taj detalj izgubio. A sad, nova muzika koja je došla, odakle je došla, mislim, ja sam živio prije tih 7 godina, smo živjeli i mi bili s druge strane granice 2 godine i točno smo kao djeca mogli razlučiti odakle stiže koja muzika, koja kultura, odakle dolazi. Jedno vrijeme kako ono bili poslije rata pa se tu nije smjelo puštati određena vrsta muzike i sad je ta vrsta muzike opet došla. Došla je kriminalnije nego što ikad bila. To su tako zvane tamo i zovu novo komponovane. Dakle, veze nema s vezom, ni riječi, ni jako muzičar, mislim, te mi malo stvari, ovako me primijetim ih pa kažem, ajde vidim da se ljudi vole zabaviti i žalosno je s jedne strane što ljudima rock koncert je manje bitni i manje posjećeniji nego li tako jedan event, kako ih nazivaju cajk ili tako nešto, što ja nemam ništa protiv njih osobno, ukusi su osobna stvar. Nekome se sviđa, nekome se ne sviđa. Mislim, ovo je danas moje mišljenje ovdje. Mislim da je još uvijek isti džir kao što je uvijek bio u dobroj staroj Jugi. A to je, može biti Tesla ovdje. Nećete prepoznat. Moraš poći vani. Bitno da te Amerikanac prepozna. Bitno da te neko izvanka, Englez, Amerikanac, Njemac, neko te mora prepoznat da bi te naš prihvatio. Da, on je tamo, on je uspio, to je to. To ti je uvijek bilo tako. I nažalost još se nije promijenilo. Sad, koji posao radi, što čini tu gradu da bi to bilo nešto, možeš servirat što god hoćeš, najbolju ideju. Uvijek ćeš nailaziti na jednu vrstu slonovskog otpora. Imaš oni koji to kapiraju, oni koji ne kapiraju, onima kojima treba ići nešto u džep, pa neće to reći i tako dalje. Mislim, uvijek ista priča. Što se tiče mojih prijatelja, svak radi nešto. Neko je pošao u privatnike, muči muku svoju, ali barem svoj. Neko radi neki dobar posao, neko radi loše pa bi ga volio mijenjati. Ja što sam vidio što mene baš usrećuje i koja je meni ključna kombinacija jeste biti vezan ugovorima vanka po svijetu, činiti posao vani, sad to ne može svaka branša posla naravno, neka mora biti vezana s mjestom, ali moja kao muzičar, ostati ovdje, svirati cijeli život na svadbama i ne znam, čekat sezonu do sezone, onda što bi trebao računati, ok, imam još nekih 35-40 sezona u životu, ako, i bye bye. I brojim sezonu po sezonu dolje. Mislim, ne da mi se, razumiješ, ja sam umjetnik, meni su moja djela bitna, zato hoću sad tu, ovo je super grad za pravit nešto, trenirat nešto. Ali sad da bi tu radio, da bi tu planirao imat neke pare s kojima bi mogao stvarno sebi priuštiti neke stvari, ne bi dao ruku u to. Imam toliku kuću koju mi je otac ostavio, bravo. Imam toliku kuću koju mi je otac ostavio, da je to, samo uzdržavat mi treba posao. Samo poplaća račune.
ti opališ struju, mislim, to su ludila. Ovaj vrt zaliti ljeti, nije to ko stan. Tako da jedno vuče drugo. Što je Mišu? Znaš što ću ti reći. Ima par mjeseci da sam se vratio i pokušam se držati što dalje od toga. Jer sam bio 7 godina u tome sa Raguzeumom, sa svojim renesansnim festivalima i time. I vratio bi se u to bez problema, samo ako to se prepozna od strane određene instanci. Da se to želi, zna se kako se to radi. Toliko financija ide u to da bi se to napravilo. Niko tu ne treba uzima pare. To se treba napraviti, pa da se gura dalje. A da su, zašto ja to kažem slonovi? Zato što ne u nekom pogrednom smislu, nego su teški. Teški, svako 4 godine se mijenjaju. Sad ti nešto znaš, nešto uspiješ progurati, super ideje, svi to podržavaju. Ove si, 2 godine si im pokazivo slikama, idejama, i dokazima, uspjesima. I nakon 4 godine iz početka. I opet nakon 4 godine iz početka. I ali taj početak je doslovno početak. A onda negdje bude, taj početak bude tvoj kraj. Tako da, žalosno jeste da dođeš tu i da gledaš, a nešto se radi, a vjerojatno je predizborna kampanja. Mislim, pa čekaj. Uvijek svaka parica se čuva za izbore, sve da se prezenta, vamo tamo kopa se što se ne bi trebalo kopa, rade se neke, samo se rasipa novac u tom momentu. I to je žalosno gledat, da se na taj način, znaš da se na taj način svijet vrti. Znaš kad si klinac, kad si mali, kad si momčić, kad gledaš kako si, učiš kako svijet radi, pa ti nije kjaro zašto to mora biti tako. Sve to prezenca, sve to prodavanje, sve to politika, sve to. Onda se naš pokušaš, nekako kažeš čekaj, ajde da sadržim što dalje. Dajmo da ja znam njihova prezimena, nemo da ja znam previše o njima, osim ako me ne diraju, ako me ne diraju direktno. Ali ne možeš. Ne možeš kad ti ispred tebe ti diže vilu, ide ti zagraditi, razumiješ, pogled na more. Pravno, bespravno, nije bitno. Moraš pričati s njima, onda moraš pričati s nekim drugim, s trećim, on tebi dolazi, ne dolaziš ti njemu. To su neke stvari, ali mi se pokušamo stvarno držati mirni, znaš, kao građani ovoga grada, činimo što činimo, čistimo, radimo, kompostiramo, mislim, od tu do vrha idemo, razumiješ? Ali određeni ne, određeni gledaju samo kako će oni imati, a ne kako će im djeca imati. Inače ne bi činili pola ovih stvari. Znaš kako im bi zamisliti i dođu sad na poziciju, ja razumijem da njih svi strah. Strah ih, inače ne bi uzimali toliko. Razumiješ, zna ime 4 godine i to, i on tu mora, sve živo što može i ne može, razumiješ. Sve je to strah. Kad bi se malo manje bojali, manje bi uzimali, više bi činili, više bi davali. Ne kažem ja, pa čast iznimkama, stvarno, sada ne imenujem ove ili one. Znaju oni dobro koji su, zna one kojeg je strah i onoga koji nije. Ja znam par ljudi koji se cijeli život žrtvuju i Boga mi su gromoglasni, znaš. I njih se boje ovi drugi koji dolaze na 4 godine i planiraju poći. To će uvijek ista priča. To se recimo nije promijenilo. To se nije promijenilo što sam se vratio ovdje. Samo sam se ja promijenio da sam rekao ok. Znam da mi prije to malo škodilo. Nisam ti ja tip koji će ići na sudove, na koji će nekog vući ili vamo tamo. Stvarno nisam. Niti mi to godi. Ja legnem u krevet i meni ja sve što moram, znaš ono. Nije mi život lijep. Volim raditi dobro, volim pomagati od ljudi, životinja, prirode, to mi je draže nego li ići ne znam s kim se tučem, razumiješ, tamo na verbalno. Pozitivne stvari definitivno ima puno, negativne su iste. Uvijek negdje neko pokuša nešto napraviti, pa se onda, srećom ja vidim, grad se buni. Građani se bune, ako im nešto ne paše. I to mi se sviđa. I ja sam uvijek za to, da vidim o čemu se radi. Ne volim ti ja skakat, znaš, zato što idem masa čoporativno, pa idem ja skočit, znaš. I ne vidim o čemu se radi, što ja mislim o tome i što se tu može učiniti. To je puno bitno. Tako se, ja mislim, jedna stvar i mogu micat naprijed. Sve u svemu bolje nego što je bilo. Bolje nego što je bilo, to je moje mišljenje i sad samo to treba malo
treba paziti na ove koji hoće malo napraviti predobro za sebe, više nego li za druge. Treba paziti na to i treba to malo sve suzbiti i držati jedan kulturni segment živ i jedan zdrav odnos sa morem, sa prirodom, sa šumama. Jer onda, jer bez njih mi nemamo ništa.